Put oslobođenja, put povjerenja. Europska komisija jučer je dakle u Briselu predstavila godišnji paket proširenja. Među ključnim nalazima iz 2018. u Bosni i Hercegovini navodi se kako je određeni napredak ostvaren. Izvješće za Bosnu i Hercegovinu, šef delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark, predao je zamjeniku predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavu Bevandi. Izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine nešto je kraći od prošlog, a zbog evaluacije odgovora na upitnik Europske komisije. Izvještaj ne obrađuje odgovore Bosne i Hercegovine, jer kako je rekao Wigemark, premalo je vremena da se pređe kroz više od 20.000 stranica. Ovaj izvještaj, kao i svi izvještaji ove prirode, obrađuje osnovne oblasti koje uključuju vladavinu prava, temeljna prava i funkcioniranje demokratskih institucija kao jednu, kao drugu oblast javnu upravu, a kao treću obrađuje ekonomske reforme i razvoj. Izvješće o Bosni i Hercegovini koje nam je danas dostavljeno pokazuje da su institucije Europske unije uz nas, ali da su ključne odluke isključivo na nama. Za mene osobno i politiku koju provodim, Europska unija nema nikakvu alternativu i naš put vodi u jednom smjeru, ka Europi. Zato kako god da je ovo izvješće privremeno i koliko god zadata da je pred nama, mi moramo ići putem koji vodi ka Briselu. Pored ocjene stanja u temeljnim oblastima, naglašena je važnost izmjena izbornog zakona. Također istaknuta je i važnost provođenja presude Ustavnog suda u vezi sa izborima u Mostaru. Sa svoje strane kontinuirano apeliramo na sve političke lidere u BiH da se nađe rješenje i kompromis na rješavanju pitanja izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Istaknuta neophodno žurnog rješavanja pitanja izmjena izbornog zakona kako bi se osiguralo održavanje izbora u listopadu 2018. i nesmetana provedba izbornih rezultata. Svi znamo danas koji je datum i da nam je zato preostalo vrlo malo vremena. Primjedbe koje Europska komisija ima na odgovore na upitnik poznate su i BH vlastima, naglasio je Bevanda, ali ne trebaju se zanemariti pozitivne primjedbe, poput usvajanja mehanizama koordinacije. Dobro je što su Europskoj komisiji detektirali probleme kako bismo se što bolje fokusirali na njih i išli ka rješavanju istih. Ovaj pozitivan primjer pokazao je da poštivanje ustavne nadležnosti u Bosni i Hercegovini, uključeno svi nadležne institucije na svim razinama vlasti, je jedini pravi put kojim se trebamo kretati u daljoj realizaciji obveza u procesu integriranja Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji, a i u ostalim procesima koji su samo naša interna bosansko-hercegovačka stvar. Prema jučerašnjim riječima komesara Hanada, nijedna karta za ulazak u Europsku uniju nije besplatna. Bevanda je rekao da ipak misli da nijedna cijena nije toliko skupa. Bosna i Hercegovina može i ima mogućnosti za ulazak u Europsku uniju. Izvješće Europske komisije o napretku Bosne i Hercegovine nije ni malo dobro. Popravke i razvoj su potrebni na svim poljima. O tome je zastupnike državnog parlamenta obavijestio i šef izaslanstva Europske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark. Bosni i Hercegovini su potrebna suštinska unapređenja strateškog, pravnog, institucionalnog i političkog okvira za poštivanje ljudskih prava. U Bosni i Hercegovini se nije ništa promijenilo osim komentara o situaciju. Mi kada smo govorili prije godinu dana da ne postoji evropski napredak, odnosno napredak na evropskom putu, da je to sve jedna iluzija bosansko-hercegovačkih Copperfielda koji nam pokušavaju objasniti da nam je mnogo bolje nego što jeste, onda smo bili osuđivani i od strane vlasti, a dijelom i međunarodne zajednice koja je izgubila strpljenje nakon 3 godine i nazvala stvari pravim imenom. To su sve oblasti, sektor uprave, sektor vladavine prava, borbe protiv korupcije, obrazovanja, odnos prema medijima, slobode medija, dakle sve praktično oblasti života su navedene tamo u tom izvještaju, ekonomske reforme, gdje je također konstatovan odgovarajući napredak, ali sve je potrebno u Bosni i Hercegovini unaprijediti.